Da, otac 6 djece, predstavit se kao Vlado, suprug, ali ja bih rekao otac 8 djece. Ono što prvo bih zahvalio toj svojoj ženi za sve te trudnoće koje je imala i što nam je dala tako nešto prekrasno. Dragi, ja bih rekao ljubitelji života, usuđujem se tako reći. Sve vas od srca pozdravim ime svoje, evo kako bih rekao, pola obitelji. A ovdje su 3, a 3 nisu mogli doći ovdje. Pa evo, možemo ih pozdraviti malo jednim pljeskom da nemaju tremu. Ani tata. Evo, čuli smo puno toga o važnosti života. I onda se razmišljam kako je prekrasno biti dionik ovakvog događaja. Hoda za život. A kako bi hodali za život ako nemamo života? Kako bi se neki borili protiv života ako nemaju života? Zato je važno u našem životu razmišljati o životu. Ali još više razmišljati o novom životu. Ja se ne bih složio sa, nazovimo, mudrošću njemačke filozofije koje kažu kako je krasno biti u ovoj zemlji, ali nezadovoljni smo. Krasno je biti u ovoj zemlji Hrvatskoj, ali mi smo zadovoljni, je li tako? Jer smo otvoreni životu. I mislim da je to izvor zadovoljstva. Reći da životu. Evo, prije prije 16 godina prolazi vrijeme, ne bi baš volio da je tako, imao sam jedan razgovor sa svojom tada još ne suprugom i tu smo došli do jednoga, možemo to nazvati klika, jednog dogovora gdje smo se našli i rekli smo to je to. To je to. A to je bio razgovor o životu, o djeci. Želja za imanjem djece, za prihvaćanjem djece, izvore radosti i slobode. I nekako to je naš bio stav i Bogu hvala, evo to se i dogodilo. Najprije je bio, što sam malo prije spomenuo, spontani pobačaj, jako je to teško, moja žena i ja, jako je to bilo teško, ali što nas ne ubija, to nas jača. A onda smo se molili i došao je Ladislav, kojeg sad ovdje nema, ali opet, znate, uvijek su zapreke na putu života. Ali one su zato da ih se preskače, a ne da se zaustavimo. 9 mjeseci, odnosno 8 mjeseci čuvanja trudnoće. I ona je to hrabro izdržala. A onda dalje slijedila Brigita, nje nema, pa onda Benjamin. Izidor, o njemu se moglo puno pričati. I onda što bih htio posvjedočiti, a to je ovdje moj Irenej. Prije 2019. moja supruga teško obola od jednog teškog oblika tuberkuloze koji u biti se pojavio zadnji put prije 30 godina. Na ivici života i smrti je bila 3 mjeseca, ali u tom trenutku je ona i začela, Ireneja. I onda su doktori nam rekli, gle, nikakve šanse da se rodi, a da će se uopće roditi živo. A ako se rodi živo, nikakve šanse da se rodi zdravo. Moja žena je pila tada 4 antibiotika dnevno, 20 tableta dnevno i svi razumijemo da to jako utječe na dijete. Čak su tražili od nas da potpišemo ako želimo da se nastavi trudnoća. I mi smo to potpisali. I onda evo, taj trenutak kad smo išli na pregled, kako je dijete, da li će biti zdravo, to je jako trajalo. Bilo je najduži trenuci mog života. Doktorica stalno nešto. Mi se gledamo, evo, ne mogu se ne želim se vraćati taj trenutak. I kaže, sve je u redu. I evo, Bogu hvala. Ide u 1. razred sada. Mislim da je jedno bio bolestan, ali to je bilo nešto benigno. Čak je i preživ. Evo. Evo vidite, odmah se što događa. I na kraju, otvorenost životu,
otvara nas za svu moguću sreću ovoga svijeta. Za svu moguću sreću ovoga svijeta, za sva dobra koje mi želimo imati. Nastavimo dalje s ovim, jer prekrasno je, ponavljam, biti dionik ovako nečega prekrasnoga. Evo, hvala organizatorima i evo, to je to. Hvala svima.